Žepče u suradnji sa Županijskom razvojnom agencijom Osječko-baranjske županije u okviru provedbe zajedničkog projekta unapređenje iskustava o implementaciji prekograničnih projekata danas je u Osijek dovela predstavnike iz 11 lokalnih samouprava iz Bosne i Hercegovine s većinskim hrvatskim stanovništvom. Cilj je da se ta područja, pošto se radi uglavnom o ruralnim općinama, pokušaju podići na veću razinu razvoja, naravno koristeći evropske fondove koji se budu otvarali Bosni i Hercegovini. U najavi su ove godine raspisivanje novih poziva, tako da smo željeli da zajedno sa agencijama iz Hrvatske, znači Osječko-baranjske županije, ovdje će biti kolege iz Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske, da prenesemo iskustva, da pokušamo uvezati ove općine sa općinama u Hrvatskoj i da pokušamo pripremiti potencijalna partnerstva za privlačenje sredstava iz EU fondova. Kolege iz jedinica lokalne samouprave u Bosni su otprilike tamo negdje gdje smo bili prije jedno 10-15 godina. Znači, treba neke od njih i potaknuti na projektno razmišljanje, na one prve korake u projektnom razmišljanju, znači priprema projektno-tehničke dokumentacije, ali treba im pružiti drugu logističku pomoć, tako da mislim da će jedan od zaključaka ići u pravcu da naši ljudi odlaze tamo, pomoćima edukacije njihovih osoba koje će raditi na projektnim predlozima i provedbi samih projekata. S obzirom da Županijska razvojna agencija nije provodila projekte s Bosnom i Hercegovinom, prikazali su primjere dobre prakse koje imaju u suradnji sa Srbijom i Mađarskom. Radi se o projektima iz raznih područja, od gospodarstva, od kulture, od sporta, znači sve sfere života. Prikazat ćemo koji su to izazovi bili u samom pisanju takvih projekata i u njihovoj provedbi, kako ide održivost tih projekata i sve one elemente zapravo što jedan projektni prijedlog i provedba projekata treba sadržavati. Pokušat ćemo prenijeti nekako i te informacije i to ozračje na naše kolege iz Bosne i Hercegovine. A primjer jako dobre prakse mala je općina Žepče koja je u samo nekoliko godina provela tri velika projekta zahvaljujući osnivanju razvojne agencije. Znači, uspostavili smo centar poslovnih kompetencija u Žepču koji je namijenjen za obuku radne snage iz drvnog sektora, tekstilnog sektora. Radili smo na demonstrativnom oglednom dobru kada je u pitanju razvoj poljoprivrede i agrobiznisa, jer to su područja koja su nama zanimljiva s obzirom da smo ruralno područje i da imamo razvijene segmente poljoprivrede. I radili smo na projektima koja su recimo konkretno sanirala određena klizišta, to je bio projekat poslije poplava. Pa našim primjerom evo prenosimo iskustva u ostalim općinama kako je to dobro i treba biti spreman za buduće vrijeme za sredstva EU. Ovu konferenciju, kao i sve prekogranične projekte, podržava i sama Osječko-baranjska županija. Primjere dobre prakse treba rado dijeliti i na pomoć svima. Ono što je nama važno u Osječko-baranjskoj županiji, potporu svim Hrvatima u Bosni i Hercegovini ćemo nastaviti davati, bez obzira na prekograničnu suradnju, ima i drugih vidova u kojima im možemo pomoći i to ćemo činiti.